Dobar dan i dobrodošli. Današnja tema je odnos slika i teksta i kao motivi za poticaj poslužit će nam radovi Roya Lichtensteina koji je pripadnik umjetničkog pravca koji danas nazivamo pop art, jer su umjetnici našli inspiraciju u dijelima popularne kulture. Ono pop je skraćeno od popularno, kao na primjer kad čujemo izraz pop glazba i tu pop označava popularno. Najpoznatija dijela pop arta su s kraja 50. i 60. godina 20. stoljeća. Autori su većinom iz Sjedinjenih Američkih Država i nadahnuće su im bili stripovi, reklame, časopisi, sve što se do tada nije smatralo umjetničkim, već više potrošnom robom. Upravo iz tog površinsko šarenog blagostanja potrošačkog društva nastaje pop art. Gledamo slike čiji je autor Roy Lichtenstein. Očito je da mu je inspiracija bila strip. On na neki način oponaša strip izmišljajući jedan kadar koji djeluje kao da je izdvojen iz cjeline nekog stripa. Taj kadar je uvećan i on postaje njegova slika. To je pravi primjer kako nešto iz, pod navodnicima, pop kulture postaje umjetnost. Primjećujemo i oblačiće s tekstom ili kratke riječi koje nam trebaju simbolizirati određeni zvuk, u biti onomatopeja u stripu. Osim što oponaša strip, ono ponaša i način na koji su stripovi tiskani, odnosno barem su bili tako tiskani u to vrijeme. Kod takvog tiska koristimo tri osnovne boje, žutu, plavu, crvenu i crnu plus bijelina podloge, znači neki put se ne koristi doslovno bijela, već se koristi činjenica što je papir bijel i što će se negdje ta bijelina vidjeti više, a negdje manje. Kada je na bijelom papiru otisnuto manje crvenih točkica, to će nam djelovati kao svjetlije crvena i upravo to ćemo vidjeti na primjerima. Lichtenstein koristi svoju verziju optičkog miješanja boja. Pogledamo detalj. Lice. Točke čiste crvene boje na bijeloj podlozi. Gledano iz daljine, to nam djeluje kao svjetlo crvena. Pogledajmo usnice. Usnice bi mogli izvesti tako da obojimo plohu crveno i onda na tu crvenu podlogu slikamo bijele točkice. Gledano iz daljine, to će nam djelovati kao svjetli ton crvene, ali opet malo tamniji od lica. Pogledajmo još oko. Zjenica djeluje svjetlo plava. Sad već znamo, bijela podloga i plave točkice. To nam iz daljine djeluje kao svjetlo plavo. Naš današnji zadatak je napraviti sliku na takav, pod navodnicima, Lichtensteinov pop art način. Koristimo tempere i flomastere, koristimo i crnu i bijelu i možemo naravno iskoristiti bijelinu podloge. Crna i bijela su ne boje i uz njih koristimo još i tri osnovne boje, crvenu, žutu i plavu. Kako to praktično izvesti? H olovkom crtamo jednostavnu skicu. Bez previše detalja, nekoliko linija, nekoliko osnovnih ploha, osnovni oblici. Kistom pređimo crnom preko tih linija i te crne linije, odnosno potezi, ne moraju uvijek biti jednako široki. Nakon toga slikamo, odnosno obojimo pojedinačne plohe čistim bojama, a ako želimo da nam neki dio slike djeluje svjetliji, koristimo princip optičkog miješanja boja kako ga je koristio Lichtenstein. Te točkane dijelove bi mogli izvesti flomasterom ili koristimo za njih tempere i tanji kist. Osim točkanja, neke dijelove bi mogli riješiti i užim i širim linijama. Malo se poigremo i smislimo neko zanimljivo rješenje. Ponovimo još jednom. H olovkom skiciramo, iscrtamo crnom bojom skicu i oslikamo plohe. Koristimo čiste boje za neke plohe, a plohe koje nam trebaju djelovati svjetlije riješimo po principu optičkog miješanja. Nije nužno da su na vašoj slici osobe, nemojmo doslovno kopirati radove koje smo gledali za primjer. Bilo koji motiv možemo izvesti na ovaj način.
Neka nam inspiracija bude način na koji je Lichtenstein radio, a nemojmo samo kopirati motive slične njegovima. Nije baš 100% obavezno na svojoj slici imati oblačić s tekstom, ali bilo bi jako zanimljivo kad bi uključili neki tekstualni dio u vašu kompoziciju. Kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!